Mostarska južna bojišnica danas, mirno kao pred buru, ipak opreza ne manjka. Kako inače ovdje? Pa, dobro je, može se izdržati, nije mnogo hladno, snađemo se, jel? Ovo je Zemunica, sklonište jedno, ako bi muslimani bacali granate da se možemo skloniti i ovdje nam odmara čovjek koji je slobodan, posle smjene. Nešto južnije Mostarska zračna luka, pod kontrolom je HVO-a, ali što to vrijedi kada je pista crta razgraničenja, praktično ničija zemlja, kako se to vojnički kaže. Sa ove piste polijetali su pretprošle i prošle godine srbo-jugoslavenski zrakoplovi da bi razarali Hrvatsku. Hrvatskom krvlju, puškom i smjelošću je prošle godine pista oslobođena. Valjaće nam opet preko piste vele bojovnici i dodaju. Trenutna moja situacija ovdje zadovoljavajuća, moral kod vojnika je veoma dobar. Što se tiče toga, najveći je problem što se tiče Ženeve, same Ženeve, inače nije Ženeve, ne bi bilo mista ni u samoj Turskoj. Na ovom brdu su srpske snage, nešto južnije, točnije ovdje u selu Gnojnice su muslimanske postrojbe. Sa ove strane piste je HVO, svi se tako drže na nišanu. A ovo je prilijepo mostarsko izletište Buna, bolje reći nekada bilo. Toliko puta su muslimanske postrojbe pokušale u posljednje vrijeme da ga zauzmu. Srećko Gaglo je i prije rata bio sinonim uspješnosti hrvatskog čovjeka na Buni, tada kao izvanredan poslovni čovjek, danas je kao i ostali bojovnik. Buna je bila hrvatska i osjeća hrvatska Buna. A poručujem muslimanima, ako Bog da do Božića ćemo snaći u Blagaju. Pri osvajanju Maloga polja, kako vidite, nalazim se u samom domaku Blagaja. Evo vidite i Stjepan grad, ispod njega se nalazi vrelo Bune. Na prvoj crti obrane u Malom polju, koje je nedavno stavljeno pod kontrolu HVO-a, malo neočekivano, pa tim čini se i zanimljivije, podsjetimo se nekadašnjeg čuvenog nogometnog mostarskog BMW-a, Bajevića, Marića i Vladića. Bajević i Vladić, istina bez Marića, nekako opet su ovdje skupa. Istina u nevolji, ali evo kako. Nalazimo se u Malom polju, na prvim crtama obrane Hrvatskog vijeća obrane, na domak Blagaja. Ovu kuću koju vidite, to je kuća čuvenog nogometaša Duška Bajevića. Naravno, spaljena je. Naše branitelje smo pitali, ko je srušio Bajeviću kuću? Pa Boga se zna ko je, musliman. Uostalom, možete pogledati Vladićev dom. Bilo je, mi kad smo došli, kompletno stanje ovako našlo. Tako tvrde bojovnici HVO-a dok nam pokazuju što je ostalo iza kuća nekadašnjih mostarskih idola, najrođenijih među rođenima, kako su ih Mostarci zvali. Danas kamin praktično na otvorenom. Ovdje je nekad bio Bajevićev bazin. Naravno, sve ovo pokazujemo iz uvjerenja da se u ovom ratu ništa ne štedi. Tek kakve su muslimanske postrojbe druge kuće manje poznatijih ostavile, odnosno razrušile. Tako je mostarski BMW podijelio sudbinu Mostara ili obrnuto, svejedno. Duško Bajević je, naime u Grčkoj i upućeni tvrde, da je pomagao na početku srpsku agresiju. Enver Marić je otišao u inozemstvo nakon muslimansko-hrvatskih sukoba. Franjo Vladić je, zajedno sa Ćelom Topićem, ostao u Mostaru da bi branio hrvatski Mostar i često je, kažu, na prvoj crti obrane. Napuštamo Bunu u sumrak kao nekada dok se na nju išlo nedjeljom na izlet. Ostali su branitelji na crtama. Bune i Bunice, kako se ove rijeke zovu, možda simbolično. Da li slučajno? Je li povijesni usud njihova ljepota, pa se svi bore za njih ili se bune protiv njih? To je uvijek bila hrvatska zemlja, kažu branitelji, i ponavljaju još jednom. Valjaće brzo, nažalost, i ponovno preko piste.